Dragi prijatelji, danas ćemo nešto govoriti o razlogu zašto nam se dove ne primaju. Naime, jedan od velikih razloga zašto ljudi odustaju od vjere jeste njihovo iskustvo da su proučili dovu i da ta dova nije primljena. Še jedan prokliti kao da jedva čeka taj trenutak da čovjek digni ruke prema gospodaru svjetova, zamoli za ovo ili za ono, a svi mi smo insani, i svima nama nešto treba u životu. I kad mi zamolimo, a onda kasnije čekamo i čekamo i čekamo i vidimo da se dova ne prima, to nam jako, jako teško padne i vrlo često šetan prokliti uskače u ljudske misli, tamo gdje i stanu inače i nabacuje misli kako je to se uzaludno, kako je to besmisleno i ne samo to, nego ljudsko iskustvo učenja dove ojačava njegovim iskustvom da mu dova nije primljena. Tu situaciju prate dodatne misli, <kako>, kako je to sve uzalo i čak da Allah sačuje zakloni kako Allah ne postoji. Dakle, užasne su to situacije, nažalost vrlo, vrlo česte, mnogo prisutne kod naših ljudi. I zato treba Uvijek imati znanje, zato je prva objava ikre, učite, čitajte. Prije nego što bilo kakvu aktivnost poduzmete, prvo dobro, dobro iščitajte i proučite. Prva stvar, niko od nas nije savršen. Nikome od nas, dakle ma koliko čovjek da ima, nije dato sve. Kur'anski ajet vrlo, vrlo jasno kaže Olesa li Nijednom čovjeku ovog svijeta ne pripada sve što poželi. Dakle, jako je važno da znamo da je Božja zakontost na zemlji takva da nijedan čovjek na ovom svijetu ne može dobiti sve. Konačno, potpuno ispunjenje naših želja ostavljeno je za džennet. Dakle, moramo razlikovati naše puste želje, koje nikada neće biti ispunjene, i naše stvarne životne potrebe, bilo da su to a, potrebe u smislu da želimo nešto zato što nam to nešto treba, bilo da su u pitanju neke, neke teške situacije gdje dižemo ruke i molimo Allaha za pomoć zbog ove ili one situacije u kojoj smo se našli mi ili neko od naših ljudi. Kada već to jasno razgraničimo, kada već znamo Dakle, da ne možemo dobiti sve, ali da imamo nešto što nam treba, idealno je u jedini koji nam može pomoći. Ove situacije su najčešći i najbliži u situacijama kada je neko bolestan. Neću nikad zaboraviti situaciju kada je naša mama Rahmetli bila bolesna, kada ljekari nama kažu, a što ne učite dove i zašto ne zakolijete kurban. Dakle, to je bila jedna preteška situacija u kojoj ljekar meni i mom bratu i babi govori, dakle, stvari koje su teološke naravi, a mi njemu donosimo neke lijekove koje smo nabavili, a negdje drugdje na tržištu. Dakle, postoje situacije kada nauka staje, kada medicina staje, kada naprosto sve što čovjek zna i ima staje, a kada potreba i dalje ostaje. Zato su vam svi dobri vjernici u situacijama kada im je neko bolestan. Zato su svi dobri vjernici u situacijama kada je nečiji život ugrožen. Zato što duša tada prepoznaje da je Allah Đalešanu jedini koji može pomoći u toj situaciji. E zato je ljudima puno lakše da dignu ruke i da mole Allah Đelešanu. Puno je manji broj ljudi koji su svjesni da u blagodatima treba dići ruke i zamoliti Allaha Ako ništa, da ta blagodat potraje. Ta svijest, nažalost, nije toliko prisutna u našem životu. Kad već odlučimo, a prepoznamo da nam u životu nešto treba, nije važno da li za nas, za naše najmilije, kada dignemo ruke i molimo Allaha Đalšanu, tada učimo dovu i naravno prirodno tome očekujemo da se ona ispuni. Iako Muhammed selam vrlo jasno kaže da svaka proučena dova će polučiti određeni rezultat, bilo, da bude primljena u onom obliku kako je čovjek tražio, bilo da bude ostavljena za sudnji dan, bilo da umjesto te dove Allah nam oprosti dio grijeha, jer prepoznajemo gospodara, zovemo ga, ili jednostavno namiri nam nešto drugo. Imamo čak slučajeve kada ljudi kažu ba, da Bog Damjala Đelešanu nije primio dovu. Jer ono što smo željeli u jednom trenutku, kasnije se može pokazati kao vrlo, vrlo loše za nas. E zato vam se u namazu i uči najpametnija dova, koju, koju svi znate, a ona glasi Allahumma rabbena atina fi dunja haseneten wa fil ahireti haseneten wa qina nar. Gospodaru, daj nam na ovom svijetu ono što je najbolje za nas i na onom svijetu ono što je najbolje za nas, a Allah je jedini koji zna što je najbolje za nas i sačuvaj nas patnje u džehennemskoj vatri. Sačuvaj nas džehennemske vatri. Dakle, svaki čovjek učinjem dove dobi, dobija nešto, ali nemojte nikada zaboraviti da su neke dove prazne, ne zbog pustih želja, nego su prazne zbog čovjeka i njegove situacije u kojoj se nalazi. A tu situaciju opisuje Mohamed a.s. kada je jedne prilike, dakle na odabranim mjestima, vidio čovjeka dakle, prašnjavu, vidio čovjeka raščupane kose. Dakle, čovjek koji je jako, jako dugo putovao, a dugo se putuje samo zbog nekoliko stvari, a sve su i badet. Bilo zbog hađa, bilo zbog umre, bilo zbog posjete prijateljima, rodbini i ostalim, bilo zbog posla koji čovjek obavlja, zato što ipak treba dugo putovati i puno se umoriti. Bilo dakle zbog nafake koju postiže, bilo zbog znanja. Sva ta putovanja su ibadet. I ovaj čovjek dakle, koji ne želi truda, faktor truda kod njega je prisutan. To nije prazna doba željuteka ja rabi daj mi ovo, daj mi ono. Ne, čovjek se trudi. I u tom trudu, dakle, kada je već došao kod odabranih mjesta, diže ruke i, go, i zove gospodaru, gospodaru, gospodaru. Muhammed a.s. se čudi i govori ashabima, vidite li ovog zove gospodara, doziva gospodara, a njegova hrama, hrana je haram. Ta isti čovjek je jeo haram hranu i sa stomakom punim haram hrane moli Allaha Đelešanu da mu primi. A Muhammed Ali Salam dalje kazuje, pa kaže, njegovo piće je haram, on se i napojio, dakle on je pio haram napitke koji su haram, ušli su u njegovo tijelo, putem krvi se razli po cijelom njegovom biću i on u tom stanju harama diže ruke i zove Allaha Đalešanuhu. Dakle, Muhammed a.s. vrlo jasno ukazuje da je naša hrana i naša pića, i naše piće, dakle, povezana sa našim bićem, Dakle, sve što pojedemo, sve što popijemo, odražava se na naše biće. Zato živi bili svaki je haram koji jedemo, treba da znate da truje naše tijelo, ne samo naše tijelo, truje i našu dušu. Isto i sa pićima koji ljudi piju. Dakle, ne samo da truju tijelo, nego truju i svoju dušu, ali Muhammed a.s. dalje nastavlja, pa kaže i njegova odjeća je haram. Kako može odjeća biti haram? Dakle, jasne su vam granice, ako je kratka, ako je prozirna, ako je tijesna, ako oslikava intimna mjesta, dakle, tada je odjeća haram. Ali može biti haram i ako je kupljena haram parama. Ako je čovjek ukrao, ako je čovjek na haram nepošten način prevario, potkrao i tako dalje, dakle, uzeo novac pa za haram pare kupio odjeću, tamo odjeća, postaje haram. Dakle, dosta, dosta teška situacija. Hoće se reći, kod sebe ima haram i metak. Čovjek koji ima haram i metak, dakle, kupuje haram hranu, kupuje haram piće, kupuje haram odjeću, toči je haram gorivo, on je u suštini sav okružen haramom, a onda iz tog cijelog haram okruženja diže ruke i kaže ja rabi, ja rabi, gospodo gospodaru, pomozi, pokaži, a Muhammed Ali Salam kaže pa kako da mu se odazove kako da mu se odazove dragi prijatelji vi znate da melek ne ulazi u kuću u kojoj se nalazi postavljena slika nekog lika ne ulazi u kuću, u sobu, u prostoriju gdje se nalazi pas. Dakle, životinja koja nije predviđena da dijeli životni prostor sa čovjekom. Možete imati psa u dvorištu, možete ga imati u hodniku, ali u dnevnom boravku ne smijete ako vam, su vam draži meleci od psa. Ako vam je pas draži od meleka, onda znajte da tu melek ne dolazi. Ako već melek ne dolazi, pa kako mislite da će doba biti primljena? Dakle, Muhammed Salam vrlo, vrlo jasno ukazuje i opisuje ovu situaciju i nas tjera na razmišljanje kakav nam je stomak, kakva nam je hrana i piće u stomaku, kakve u našim čelijama našeg tijela, kakvu odjeću nosimo, je li haram ili nije i kakav novac držimo u svom novčaniku kojim obskrbljujemo sebe i svoju porodicu, odnosno svoje najmilije. Dakle, prijatelji, treba razmisliti o svemu tome i tu moramo biti ponosni na naš narod. U najteže vrijeme, pazite, Brojni naši ljudi koji su vjernici, ali vole alkohol, imali su divan običaj da prije Ramazana bace alkohol, doslovno kao da čiste svoje tijelo a da ne govorimo o ostalim haramima. Naprosto odriču se svega toga i to je njihov sistem kontrole gdje se oni pokušavaju navikavati, ali ono što je vrijedno pažnje jeste njihova osviještenost. Žene koje vole nositi kraću odjeću i tješnu odjeću, u mjesecu Ramazanu i prije mjeseca Ramazana, a pogotovo prije učenja dove, obavezno nose dakle, široku, komotnu, ali i dalje lijepu i elegantnu odjeću. Dakle, može biti i lijepo i komotno i sve ostalo. To vam u stvari ukazuje na preduvjete da se dova primi. E sad vam je jasno zašto ljudi vole ići na hađ i na umru, zato što na hađu i na umri njihova odjeća jesu i hrami, Dakle, halal je 100%, osim ako je kupljena haram parama, da Allah sačuva zakloni. Dakle, hrana koju tamo jedu jeste halal, često plaće na svojim parama, osim ako su pare haram. I naprosto na tim mjestima svi su uvjeti za primanje dovi ispunjeni. Paramazan nam se primiće, živi bili, očiste svoje stomake, svoje tijelo od haram hrani, haram pića, Izbacite onu odjeću koja je kupljena haram parama ili izbacite onu odjeću koja je haram i onda servez dignite ruke i molite Allaha Đalšanu da vam primi dove, i ako Bog de svakako će biti primljene bilo ovdje, bilo da će Allah zbog njih umanjiti neke grijeh ili sačuvati nekog od vaših najmilijih pa će vam to biti draže nego dova, bilo da su ostavljene u dženet kada će čovjeku biti još draže zbog dove koje je proučio a koja mu nije primljena. Bog vam dao svako dobro, živi bili jesala